Da li ste spremni za vodu ljubavi Lela? Lela je čista, prirodna, izvorska, domaća BH voda koja izvire u netaknutoj prirodi planine Trbević. Potiče iz podzemnih ležišta vode, zaštićenih od svakog zagađenja. U vodi ljubavi zasigurno uživamo ovog ljeta. A ljubav će širiti i nekoga nagraditi i Sarajevska pivara vrijednim poklon paketima. Dobar dan. Imam jedno pitanje za vas. Sarajevska pivara prije nekoliko dana plasirala na tržište novi proizvod. Da li ste šta čuli, čitali, vidjeli o tome? Mislim da ja sam voda, Lela se zove, je li tako? Lela, tako je. Da li ste imali priliku već da je kupite, konzumirate? Pa još nisam, ali u buduće hoću. Svakako da čujemo sa druge strane utisak. Ja nisam još probao vodu. Jeste još, dobro. Evo, prilike za vas. Izvolite, to je voda ljubavi, voda Lela, niste eto do sada imali priliku da je konzumirate, ali je svakako možete potražiti u svim supermarketima, trgovačkim centrima. Eto, nadam se da će vam voda ljubavi i voda Lela... Odmah da probamo. Odmah da probamo. Naravno. Može, može, osježite se, ja se svakako nadam da će voda Lela biti vaše osježenje tokom ljeta ove godine, tako da evo... Osvježava, zar ne? Naravno. Osvježava. Dobro. Dobro, eto, uživajte ostatku dana i naravno kupujte vodu ljubav. Hvala. Prijatno. Ćao. Kako se zoveš? Ismar. Ismar, ja se zovem Zerina. Jesi Ismar iz Gornje Tuzle? Jesam. Čekaš tu nekoga, je li? Ja. Super. Ja sad hoću nešto da ti dam. Sarajevska pivara je plasirala jedan novi proizvod, jednu novu vodu, prirodnu vodu, pa ja sad hoću tebi da dam da ti probaš tu vodu. Može tako? Može. Evo, izvoli. Znaš kako se zove voda? Lela. Lela, pa ti već i znaš za tu vodu. Da. A gdje si to čuo? Pa od druga svog. A od druga svog, super. Evo, izvoli za tebe jedna bočica da probaš. Ali eto, ti već sve znaš, voda se zove Lela. Možda i ti imaš neku djevojku koja se zove Lela, ha? Nemam. Nemaš djevojku. Vidimo da ti se voda sviđa, da je odlična. Ismare, hvala ti puno. Nadamo se ćeš i ti naći svoju Lelu. Da. Ćao. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Zerina. Alma. Drago mi je, gospođa Alma. Ja imam jedno pitanje za vas. Da li ste čuli da je Sarajevska pivara plasirala novi proizvod prije nekoliko dana? Pa ja sam nešto sam čula o tome. Znate li o čemu je riječ, o kojem proizvodu? Voda. Voda, tako je, prirodna izvorska voda, voda ljubavi. Znamo li možda kako se zove voda? Ne znamo, nema veze. Voda ljubavi se zove voda Lela. Niste imali priliku da je konzumirate? Ne, nisam. E, super. Evo sada prilike, evo izvolite za vas, naravno za gospođu pored vas jedna bočica. To je novi proizvod Sarajevske pivare, voda Lela, voda ljubavi. Inače, zaštitno lice vode Lela je naš poznati pjevač Hari Varešanović. Njega slušamo. Jeste, jasno, naravno. Super. Za tu jeste. Odlično. Ja se nadam da će voda Lela biti vaše osvježenje tokom ovog ljeta. Evo, gospođa odmah želi da se napije, da se osježi ovog vrelog julskog petka. Voda je lijepa. Dopada vam. Voda, jest. Osvježava. Osvježava, osvježava. Dobro. Samo malo da je hladnija, mislim to je... Slažem se, nažalost nismo imali frižider u našem improviziranom studiju, ali kad vi kupite, vjerujem da ćete staviti u frižider. Domaće nam je bitno da kupujemo sve naše što je domaće, ja mislim da je to najbitnije. Slažem se, hvala vam puno i ugodan ostatak dana. Hvala vama, prijatno. Čenja.